ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Dragi prvopričesnici, draga djeco, braćo i sestre, mi smo uvijek ponosni i radujemo se ako imamo dobrog prijatelja, ako imamo poznatog prijatelja, ako imamo nekoga važnog prijatelja. Evo, najveći prijatelj kojega čovjek može imati je sam Isus, Krist Gospodin. Vi znate, evo, danas na poseban način Isus postaje vaš pravi istinski prijatelj i postajete njegovi prijatelji i to je evo, veliki događaj vaše prve svete knjižnice. Zahvaljujemo Bogu evo, za tu veliku dobrotu i zahvaljujemo, braći i sestre, Bogu za ovu djecu koja su danas među nama. Neka nam Gospodin doista dade da se uvijek cijela svoga života i svoju vječnost možemo radovati prijateljstvu s Bogom. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Nema Boga kao što si ti, nema ga, nema ga. Nema Boga kao što si ti, nema ga, nema ga. I nema toga što čudesa tvori, kao što ih tvoriš ti. I nema Boga što čudesa tvori, kao što ih tvori. Ali sa Duhom presveti, i čim da svijeće se spasiti, i čim da svijeće se spasiti, i čim da svijeće se spasiti, ali sa Duhom presveti. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Pomolimo se. Bože, nek se tvoj narod vazda raduje što si mu obnovio mladost duha. Vratio si mu dostojanstvo svojih sinova i kćeri i utvrdi ga u nadi da će uskrsnuti. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čemu naumu i promislu Božijem. Po rukama bezakonika razapeste i pogubiste. Ali Bog ga uskrisi, oslobodivši ga grozote smrti, jer ne bijaše moguće da ona njime ovlada. David doista zan kaže: Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna da ne posrne. Stoga mi se raduje srce i kliče jezgra, pa i tijelo mi spokojno počiva. Jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, ispunit me radošću lica svoga. Riječ je Gospodnja. Hvali dušo
Bože, jer se tebi utječem. Gospodinu rekoh, ti si moj gospodar. Gospodin mi je baština i čaša, ti u ruci držiš sudbinu moju. Ako ocem nazivate onoga koji nepristrano svakoga po djelu sudi, vrijeme svoga proputovanja proživite u bogobojaznosti. Da znate da od svog ispraznog načina života što vam ga oci namriješe, niste otkupljeni nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista, jaganjca nevina i bez mane. On bijaše do duše predviđen prije postanka svijeta, ali se očitova na kraju vremena radi vas koji po njemu vjerujete u Boga, koji ga uskrisi od mrtvih, te mu dade slavu da vjera vaša i nada bude u Bogu. Riječ je Gospodnja. Gospodine Isuse, otkrij nam pisma, ražari nam srce dok nam govoriš. Aleluja, aleluja, onom koji uskrsnu. Aleluja, aleluja, slava Kristu Isusu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetoga Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Onoga istoga dana, prvoga u tjednu, dvojica Isusovih učenika putovala u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. I dok su tako razgovarali i raspravljali, približi im se Isus i pođe s njima. Ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. On ih upita, što to putem pretresate među sobom? Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih imenom Kleopa odgovori, zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to? Odgovoriše mu, pa ono, s Isusom Nazarećaninom, koji bijaše prorok, sila na djelu i na riječi pred Bogom i svim narodom, ali osim svega toga, ovo je već 3. dan što se to dogodilo. A zbuniše nas i žene neke od naših. U predskozovi bijaku na grobu, ali nisu našla njegova tijela, pa dođoše te rekoše da su im se ukazali anđeli koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grob i nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidiš. A on će im, o bezumni i srca spora, da vjerujete što su od proroci navijestili. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. U to se približe selu kamo su išli, a on kao da htjede dalje. No oni navaljivahu, ostani s nama, jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uđe da ostane s njima. Dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, razlomi te im davaše. U to im se otvore oči te ga prepoznaše, a oni iščeznu s očima. Dragi djeco, ste vi slušali sada što su pročitali iz Evanđelja po Luki? Tamo kaže da su ona dvojica učenika, jedan se od njih zvao Kleopa, kaže, oni se snuždeni zaustave. Što to znači biti snuždeni? Snuždeni. Ko zna snuždeni?
na brigu za spas povjerene im djece, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da svi, djeca i odrasli, uvijek dostojno primaju svetu pričest, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, tvoj nam je sin rekao, pustite malene da dođu k meni, njihovo nebesko kraljevstvo. Pogledaj ovu djecu što u te vjeruju. Usliši naše i njihove molbe i sačuvaj ih u svojoj milosti po Kristu, Gospodinu našem. Amen. I dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slavit
blistavo sjaju, duša nam zanosno gore, kušamo radost nebesa i ljubke vječnosti zore. O nebo drago sveto, o sunce vječno sjajno, Isuse božanska srećo, sveta nebeska tajno. Čuj što ti danas kažu naša srca mala, Isuse božanski goste, od srca hvala, hvala. Bićemo uvijek dobri, ostati tebi vjerni, moliti svakog dana i biti čisti i smjerni. A ti nam ruku pruži, korake vodi na male, da bismo jednoga dana stigli na svoje žale. U ovom dragom trenu, dok srce pliva u sreći, još nešto, Isuse dragi, imali bismo ti reći, da nije bilo majke, dobrog pobožnog tate, ne bismo, Isuse dobri, nikada dali ni zate. Što našim dušama treba, oni su dobro znali. Hvala vam, očevi majke, što ste nam Isusa dali. Čuvat ćemo uvijek ovaj biser sveti, za Isusa živjeti, za Isusa mrijeti. Nitko tako sretan nije u zemaljskoj doli, kao što je sretan onaj kojeg Isus voli. Isus voli malu djecu, sebi ih doziva, jer su ljubav srca svoga ljubazno otkriva. Neka dođu k meni djeca, prijatelj sam svima, u životu uvijek rado pomoći ću svima. Taj sam poziv i ja danas poslušao eto, kad u sjaju malo srce primi srce sve. Vazda tvoju želim biti, ostaviti te neću, jer u svijetu ni kod ljudi ne nalazim sreću. Ostaj vazda u mom srcu, ti ga čuvaj, pazi, da ga grijeh i pakost uska nikada ne